Dame i gospodo, želim vas pozdraviti večeras ovdje u Skradinu na trgu Male Gospe. Želim vam zahvaliti što ste došli na večer u kojoj ćemo se prisjetiti našeg dragog prijatelja Bruna Marencija. Prijatelja koji je svoje godine itekako utkao upravo u gradsku glazbu Skradin. Upravo njegovim marom dosta toga ostalo je i zapisano, dosta toga ostalo je i kroz fotografiju. Brunu, što govoriti o Brunu? Bruno je bio čovjek o kojem možemo samo kazati takvih nam uvijek treba. Nažalost, život nosi svakakve situacije, nosi teške trenutke, ali ako živimo duhom kojim je živio naš Bruno, onda nam je svima lakše. Napose večeras pozdravljam njegovu obitelj, Brunova dva svjetionika, Ricarda i Romana, kao i suprugu Mariju. Znamo koliko je njima u ovom trenutku emocija izraženija nego možda svima nama, ali Bruno je bio doista takav čovjek da mu se trebamo diviti, da je potrebno jednostavno nakloniti se jednoj takvoj osobi koju je nažalost Skradin izgubio. Večeras je s vama gradska glazba Skradin pod ravnanjem maestra Dina Obratova. Evo, kao što je bilo i u uvodu, ja vas prepustam njima, još ćemo se čuti tijekom večeri. Hvala vam i uživajte u glazbi.
Svi u nas.
Hvala našim glazbarima, mogu primijetiti da ste uživali doista u njihovoj izvedbi, da su vam uši doista pune predivne glazbe. Hvala vam, dragi naši Skradinjani, dragi naši glazbari. Dok se vi malo odmorite, moram kazati još nekoliko riječi o našem Brunu Marenciju, koji je u svom životu doista dao veliki obol za grad Skradin. Doista bilo ga je na svim, kako se to običava kazati, poljima, jednako u vatrogasnom društvu Skradin, jednako u nogometnom klubu Sošk, jednako u limenoj glazbi Skradin i nemjerljiv je njegov doprinos u Domovinskom ratu. Za Bruna valja kazati i to da je uvijek bio prvi, možda ne uvijek prvi, ali eto, kazat ću među prvima, a kad su se dijelile nagrade, kad su se dijelila priznanja, u nekoliko navrata mi je osobno rekao neka to drugi uzmu, moja djela neka ostanu iza mene. Eto, to je bio taj naš Bruno, skroman i predivan čovjek. Kad govorimo o gradskoj limenoj glazbi, moramo kazati da su oni sastavni dio programa kojeg ovdje na ovom panovu možete vidjeti, a to je Kulturni centar grada Skradina, na čemu im se zahvaljujemo u ime grada Skradina i turističke zajednice grada Skradina. Nadalje, gradska limena glazba broji 43 godine svoga djelovanja. Mislim na ovo novije razdoblje, jer znamo da je Skradin imao i prije gradsku limenu glazbu, a imao je i svoj komorni orkestar, za one koji nisu znali. Dakle, glazba je u Skradinu jedna tradicija koju imamo zahvaliti mojim dragim ljudima iza mene. Osobito mi je zadovoljstvo što ima podosta mladih, što ta glazba ima svoje temelje. Hvala i gospodinu Dino Obratovu koji već godinama u Skradinu ravna ovim orkestrom. Uživajte u njihovom idućem setu. Thank you.
Vaš pljesak dovoljno govori koliko ste mogli uživati u ovih sat i nešto više minuta večeras u trenucima kad smo se na osobit način prisjetili našeg Bruna Marencija. On u nama živi uvijek, ali živi na taj način da ga se sjećamo, a sjećamo se kroz ovakve koncerte, kroz razna događanja u kojima je i sam sudjelovao. Hvala vam na velikoj pozornosti, hvala što ste večeras bili ovdje na Trgu Male Gospe. Hvala Limenoj glazbi Skradin ili Gradskoj glazbi Skradin, kako god voli, ali mi znamo o čemu je riječ. Doista smo mogli uživati u njihovim predivnim izvedbama. Hvala gospodinu Dinu Obratovu, maestru. Hvala svima koji su ovdje večeras na svojstven način, evo i pljeskom i pogledom i slušanjem bili uz našeg Bruna. Hvala svima.